Ako vas zanimaju play to earn tokeni, gaming tokeni, takvi kripto projekti, ako vas zanimaju tri giganta za koja ste vjerojatno čuli, prvi je Axie Infinity, drugi je Sandbox i treći je Decentraland. Nevjerojatni podaci koje sada ovdje želim s vama podijeliti, neke od njih sam siguran da niste znali. Ono što veže ova tri projekta je skoro pa jednak market cap, pričamo o jednu milijardu ili milijardu i dvijesto miliona dolara, otprilike tu im se vrti market cap svakom od njih, znači ukupno kombinirano otprilike 3,4 do 3,5 milijarde dolara market cap za ova tri projekta. Što želim reći kroz ovo? Kad povučemo usporedbu, Koliki je interes ulagača u kriptu koji stavljaju novac u ovakve projekte sa interesom ljudi koji zaista rabe ove projekte doći ćemo do nevjerojatnih podataka. I zato ćemo prvo početi sa Sandboxom. 4500 korisnika dnevno imaju market cap oko milijardu, milijardu i 200 milijuna dolara. Sandbox prije par dana na Binance.us je izašao. Priča se o njemu. Velike stvari najavljaju, kompanija strašno vrijedna i imamo svega 4 i nešto tisuće dnevnih korisnika. Ax Infinity, daleko najpopularniji, 22.000 dnevnih korisnika, što zaista isto zvuči malo ako uzmemo u obzir preko milijardu dolara market cap, veliki interes ulagača, konstantno se o tome priča i tako dalje. Međutim, sada dolazimo do najnevjerojatnijeg podatka, a to je Decentraland. Veliki projekt Metaverse priča, Mana, ako ste čuli, Mana je, Decentraland, znate koliki je dnevni volumen trgovine u ovom projektu? Oko 60 milijuna dolara, to je ok. Međutim, znate li koliko zaista ljudi danas koristi Decentraland? Vrhunac im je bio 630 i nešto, tako nešto, u jednom danu, to im je bio rekord. Međutim, danas, ovih dana, u zadnje vrijeme, svega 38 ljudi dnevno koristi Decentraland. Da li je ovaj projekt mrtav ili su možda zaista previše uranili sa budućnost? Zaključite sami. Pogledajte ostala videa ovdje na kanalu. Vjerujem da ćete pronaći nešto za sebe. Ako još niste, pretplatite se i vjerujte mi, taj jedan like koji date puno će mi pomoći u razvoju kanala. Vidimo se uskoro.